Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru Betlješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus dođe u svoj zavičaj, a doprate ga učenici. I kada dođe subota, poče učiti u sinagogi. I mnogi što su ga slušali, preneraženi govorahu, odakle to ovome? Kakva li mu je mudrost dana? I kakva se to silna djela događaju po njegovim rukama? Nije li ovo drvodjelja, sin Marijin i brat Jakovljev, i Josipov, i Judin, i Šimunov? I nisu li mu sestre ovdje među nama? I sablažnjavahu se o njega. A Isus im govoraše, nije prorok bez časti doli u svom zavičaju i među rodbinom i u svom domu. I ne mogaše ondje učiniti ni jedno čudo, osim što ozdravi nekoliko nemoćnika stavivši ruke na njih. I čudio se njihovoj nevjeri. Hvaljeni su svi Marija, dragi vjernici, evo na 14. nedjelju kroz godinu slušamo Isusovu poruku, a ona je ovo. Dakle, da Isus nije nasilan, da On svoju ljubav i istinu nudi samo onima koji ga žele prihvatiti. Čuli smo u Evanđelju kako Isus odlazi u svoj zavičaj propovijedati i tamo ne biva prihvaćen. Zašto? Pa zato što su ga vjerovatno slušali pismoznanci, farizeji, starješine, jer što bi to značilo? Prihvatiti Isusa, dati mu priznanje, značilo bi da treba prihvatiti njegove zapovjedi, odreći se prvih mjesta i tako dalje, a to nije išlo u njihovu korist. I zato su jednostavno pokušali na jedan možda i ružan način uništiti Isusu ugled, pa su počeli izmišljati, a ko je taj čovjek koji govori, mi mu znamo oca i majku i tako dalje, da bi mu samo uništili ugled, a spasili možda svoje pozicije. Vidite, i danas postoje oni koji isto to rade, koji žele ostati u onoj duhovnoj lijenosti, pa onda, da bi ostali u takvoj lijenosti, radije će nijekati da Isus postoji, radije će mu zatvarati vrata srca i mnogi će reći da Isusa smo mi, svećenici, izmislili. Međutim, da smo ga mi izmislili bi sigurno jednoga Isusa koji je puno prihvatljiviji za naše slabosti. Izmislili bi možda Isusa koji nije možda tako zahtjevan. Svi vi, braći i sestre, koji ste sreli Isusa, znate da je jako zahtjevan. Da Isus traži da se odreknemo sami sebe, da uzmemo zadnje mjesto, da ljubimo, da praštamo. I zato, evo, ne trebamo se bojati Isusa koji danas, evo, poziva i mene i tebe da prihvatimo ga, da prihvatimo njegov nauk. Vidite, jedan slikar je naslikao jednu predivnu sliku gdje Isus stoji i kuca na vratima i kada su njegovi prijatelji promatrali tu sliku, divili su se, i samo je jedan primijetio da nešto fali na toj slici, a to je kvaka na vratima. I upitao je, pa kako to da nije naslikao? A on je objasnio da na vratima na koje Isus kuca, da može se samo otvoriti sa unutarnju stranu. Vrata na koje Isus kuca su moje i tvoje srce. I jedini si ti i ja sposobni otvoriti ta vrata srca. Zato te, dragi vjerniče, pozivam da se ne bojiš, da otvoriš vrata srca Gospodinu, jer On svaki dan stoji na vratima našega srca. Bog je ljubav i zato se ne boj otvoriti ljubavi, ne boj se otvoriti Bogu koji je sama dobrota i nježnost. Neka vas blagoslovi dobri Bog i čuva i svako dobro vam želim, mir i dobro.